Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Tura kulture. Nadamo se da odmarate u zasluženom vikendu i da ste spremni za najnovije vijesti iz svijeta kulture. Za najsretnije gledatelje smo pripremili nagrade, stoga vas pozivam da budete s nama do kraja emisije. Pogledajte što smo vam pripremili danas. U ovotjednoj emisiji Tura kulture pogledajte. Na Zagrebačkom velesajmu otvoren je 39. Interliber. Predstavljena je prva zbirka pjesama autorice Jelene Galijašević pod nazivom Ti mak i kopriva. U muzeju Mimara otvorena je izložba akademskog slikara Ivice Vlašića. Donosimo vam detalje komedije Nije bila peta, bila je deveta. A u intervju tjedna razgovarali smo sa Leonardom Jakovinom, ravnateljom baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Na Zagrebačkom velesajmu započelo je 39. izdanje Interlibera, najiščekivanijeg tjedna u godini za ljubitelje knjiga i čitanja. Ovaj međunarodni sajam knjiga i učila održava se pod visokim pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske i Grada Zagreba. Slijedi rubrika Presje kulture. Interliber je u svojem 39. izdanju javnosti predstavio tri značajna projekta – Interliber, Infogamer by Reboot i Inova. Sve to se održava u punih 9 paviljona, a svoje proizvode i usluge prezentirat će ukupno 950 izlagača iz 32 zemlje na ukupnoj površini od 32 tisuće četvornih metara. Čast otvorenja Interlibera pripala je gradonačelniku Grada Zagreba gospodinu Milanu Bandiću te Dubravki Đurić-Nemec, načelnici sektora za književno-nakladničku i knjižničnu djelatnost Ministarstva kulture. Drago mi je da smo zajedno, drago mi je da otvaramo 39. Interliber, sajam knjige i učila, i prije nego otvorim, citirat ću jednoga od najvećih putopisaca ovih naših prostora, Zuhu Džunkura, koji se ja osobno prijateljavam. On je rekao da na televiziji sve vidite, na radiju sve čujete, a u knjigama sve piše. I zato nemojte propustiti ove dane. Ovdje 6 dana pozivam sve da pohodite velesajam, pozdravljajući sve nakladnike i izdavače i upamtite ovu Zuhe Džunkura. Kupite svatko po neku knjigu. Za svakog ovdje ima ponešto, jer u knjigama ipak sve piše. Time otvaram 39. sajam knjige i učila. Živjeli! Ministarstvo kulture svjesno je svih problema s kojima se nakladnici, izdavači, dakle cijeli sektor suočavaju u posljednjih nekoliko godina i odlučno je raditi na njihovom rješavanju. Razgovori sa izdavačima već su počeli i oni će se nastaviti, možda čak i za vrijeme Interlibera. Na ovogodišnjem izdanju Interlibera posjetitelje očekuje veliki broj naslova, predstavljanja knjiga, druženja s omiljenim književnicima koji će potpisivati knjige na pozornici u paviljonu 6, pa sve do radionice za najmlađe poput zabavnog čitanja lektire, radionice stripa, znanstvenog kvarta i radionice edukativno-zabavnog sadržaja, koji će se održavati u paviljonu 5. Ovdje na znanstvenom kvartu, na placu znanja, u školici, u zabavnom parku posjetitelji mogu otkriti da li je znanost bekovita, spojiti to zajedno sa književnosti, kroz razne interaktivne fokuse, edukacije iz biologije, fizike, sudjelovati mogu zapravo u puno toga. Ove godine Interliber dobija svoj međunarodni značaj. Posjetiteljima su tako izložene i dvije nacionalne izložbe, Narodne Republike Kine i Republike Srbije. A za ljubitelje tehnoloških inovacija pripremljene su inovacije poput virtualne stvarnosti i holograma. U Zagrebačkom klubu Vinil javnosti je predstavljena zbirka pjesama Ti mak i kopriva, nagrađivane autorice Jelene Galijašević. Riječ je o prvoj zbirci pjesama spomenute autorice koja je za svoju poeziju osvojila niz priznanja i nagrada. Slijedi rubrika Kultura riječi. Prva zbirka dosad neukoričene autorice vrlo je cjelovito zamišljena i dosljedno provedena kao svojevrstan lirski dnevnik. Sastavljena je od 5 opsegom nejednakih ciklusa, ali s onim motivski i intonacijom zaokružene cjeline, naslovljene Mozaik, Štihovi iz jednog starog špila, Moji gradovi, Sreća i Stranac. Dakle, ovo je moja prva zbirka pjesama, mada može se reći da je u njoj sadržano više knjiga s obzirom da je nastajala nekih 15 godina.
Nisam odmah išla sa objavljivanjem zbirke i sad mi je drago zbog toga, jer uvijek sa nekakvim odmakom iskustvenim i zrelošću možete raditi na svojim stihovima i onda to dobiva jednu drugačiju dimenziju, jer u startu su uvijek poezija je ono što je uvijek nešto vaše intimno, vaše osobno, a dobro je da se pjesnik i odmakne malo od toga, jel? Da to digne jedan univerzalni nivo. O knjizi su govorile autorica Jelena Galijašević, književnica i urednica Dijana Burazer, književnica Sonja Zubović, uz glazbenu pratnju Senada Galijaševića. Ovo su jedne neobične metafore. Poezija zapravo jeste, kada bi čovjek jednostavno definirao kako na neki drugi način kazati nešto što je već poznato. Tako da kod Jelene imaju vrlo, vrlo smislene i neuobičajene metafore o nekim dosta običnim stvarima. Knjiga Jelene Galijašević je prva njena knjiga poezije. To je jedna iznimno kvalitetna knjiga uz koju će ljudi, čitatelji, koji će uzeti u ruke, provesti dragocjene trenutke. Kaže se, ili nešto ima duše ili nema duše. Ovo je knjiga doista puna duše, puna sublimiranih emocija na jedan kvalitetan, vrlo šarmantan način izražen. Na predstavljanju zbirke pjesama dodijeljena je nagrada natječaja Živimo pjesničku slobodu, projekta poticanja čitanja poezije za mlade Poezija to go. A nagrade su osvojili Filip Lukić, Sonja Kokotović i Marta Šišović. Obilježavajući život i djelo značajnih osoba iz svijeta slikarstva, u Muzeju Mimara otvorena je izložba akademskog slikara Ivice Vlašića. 50-ak djela iz umjetnikovog opusa koja pokazuju slojevitost umjetničkog jezika u interpretaciji motiva. Od sinteze intimizma do reprezentativne monumentalnosti. Slijedi rubrika Galerije i zbirke. U sve slikarski svijet uveo nas je slikar Ivica Vlašić, čija je izložba postavljena u Muzeju Mimara, a organizirala se povodom umjetnikovog okruglog jubileja 40 godina stvaralaštva. Postav od 50-ak djela svečano su otvorili pročelnik Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport Ivica Lovrić, ravnateljica Muzeja Mimara, magistra znanosti Lada Ratković-Bukovčan i kustos izložbe Stanko Špoljarić, profesor povijesti i umjetnosti. Ovo je san svakog umjetnika, tako da je moj san, evo, dosanjan večeras ovdje u ovom prostoru, zahvaljujući gradu Zagrebu koji mi je omogućio da u ovakvom jednom reprezentativnom prostoru kao što je Muzej Mimara, to je plafon, da kažem, prostora gdje se može izlagati, i ja, evo, večeras sam oduševljen, usvićen da mogu primiti prijatelje, goste, ljubitelje umjetnosti u ovom prostoru i da pogledaju moje slike koje su nastale u ovih 40 godina. Riječ je o sjajnim slikama u kojima upravo uz vještinu savladanu i izvrsno poznavanje likovnog izražaja, on donosi svoj prepoznatljiv izričaj, bilo da je riječ o crtežima, bilo da je riječ o sjajnim prikazima prirode u zimskom periodu sa nježnim sfumaturama snježne koprene, ili da je riječ o zaista sjajnim, bogatim, kolorističnim prikaze buđenja te prirode u proljeće. Vodilja slikarskog opusa Ivice Vlašića, slikovitost je pejzaža Livenjskog kraja, s ponudom brojnih izgleda zahvalnih za slikarski interpretacije ambijenta u kojem Vlašić živi i kao slikar diše. Ima Ivice Vlašić, jednog sjajnog slikara koji je slikar klasične estetike, jednog realizma, odnosno poetskog realizma ili jedne varijante hiperrealizma, ali jednog realizma koji radi ugođaja koji slike nose, negdje dolazi već na prag metafizičkog, neke ugođajnosti koja te krajolike koje Vlašić radi svoga Livenjskoga kraja, koji je posvojio, koji je zapravo slika sa jednom zanesenošću, začudnošću prema toj ljepoti, a s druge strane da motiv karakterističan za taj prostor, to su ti divlji konji na Livenjskim pustopoljinama. Ivica Vlašić diplomirao je slikarstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu, a usavršavao se u Parizu i Varšavi na Akademiji lijepih umjetnosti. U ovih 40 godina profesionalnog bavljenja umjetnošću imao je 45 samostalnih i više od 150 skupnih izložbi. Slike mu se nalaze u brojnim galerijama i privatnim kolekcijama. Izložba ostaje otvorena sve do 29. studenog u Muzeju Mimara.
Po kazalištu komedija održana je svečana premijera komedije Nije bila peta, bila je deveta. Po tekstu jednog od najizvođenijih imena suvremenog talijanskog kazališnog repertoara Alde Nikolaja, koju za zagrebačku publiku postavlja redatelj Damir Mađarić. Slijedi rubrika U trećina. Riječ je o tipičnoj komediji zapleta na rubu apsurda, koji stvaraju tri lika koji čine ljubavni trokut. Atraktivna, intrigantna i misteriozna ljepotica Eva je žena zbog koje muškarci zaboravljaju na svoju pamet i postaju nemoćne marionete. To iskustvo prolazi i Bruno, ambiciozni prevoditelj koji je svoju slobodu volio sve do dana kada mu na plaži priđa atraktivna Eva. Jedan poljubac dovoljan je da Bruno postane zaslijepljen od ljubavi prema toj ženi. Dakle, komedija Alde Nikolaja Nije bila peta nego deveta, jedan dosta apsurdan, zamršen i napet komad koji govori o jednom ljubavnom trokutu Eve, Bruna i Marijana, jedan neobičan, čudesan, veseo, razuzdan način. Mislim da će publika koja će doći u komediju uživati u toj predstavi, u tom sukobu muškog i ženskog ega i da će svi uživati na kraju. Nakon što Eva na glavu okrene Brunin stan, učini to i sa njegovim životom. U sudaru mu razbija automobil, zatim ga otpremi u bolnicu, a potom u zatvor. Niti to joj nije bilo dovoljno, te nakon svega traži od njega novi dokaz ljubavi. Ona je naime udana i od Brune traži da njezinog muža Marija što prije preseli na onaj svijet. Uloge tumače glumica Mila Elegović te glumci Igor Mešin i Zlatko Ožbolt. A što reći o prvoj ženi? Sve su žene Eve, sve su žene u 21. stoljeću lude za ljubavlju i ako je nemaju, onda nastaje kaos. I zato pozivam sve žene da se naslikaju ovdje u komediji i da vide kako to izgleda kad previše želite ljubav, drage moje. Pa Bruno je jedan od ljudi koje možemo sresti svaki dan na ulici. Čovjek koji vjerujem da je njegov život sređen, da ga je sredio. Da mu se ništa baš u životu ne može dogoditi, treba mu samo malo mira. I onda mu život krene na potpunom jednom neočekivanom smjeru. Pa Mario, ja mislim da je jedan čovjek koji je zapravo prošao normalno svoj život od nekog uspjeha životnog, poslovnog, ljubavnog. I naprosto u njegovom životu došlo u nekom trenutku do zasićenja u vezi i on od te veze odustaje. Jedna od najuspješnijih Nikolajevih komediografskih ostvarenja Nije bila peta, bila je deveta, duhovito je i zabavno djelo o tri života, tri sudbine troje ljudi u zrelim godinama koji se nosi sa svojim ljubavnim problemima. Ponovna izvedba spomenute komedije očekuje vas 19., 24. i 25. studenog u kazalištu Komedija. Leonard Jakovina rodio se 9. studenog 1981. godine u Zagrebu, gdje je 1997. godine završio školu za klasični balet. Školovanje je nastavio u Minhenu na Visokoj školi za glazbu i kazalište, gdje je diplomirao 2000. godine. Iste godine dobio je angažman u Bayerisches Stadtballett u Minhenu, da bi od 2001. godine bio angažiran u Berlinskom Stadtballettu, u kojem 2003. godine dobiva status solista velikih uloga. U proteklih 14 sezona s jednakim je uspjehom interpretirao velik broj uloga klasičnog, neoklasičnog, suvremenog i modernog repertoara, od kojih su neke kreirane upravo za njega. Od prosinca 2014. godine obnaša funkciju ravnatelja baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, u koje je doveo ponajbolje koreografe u Europi, poput Patrisa Barta. Slijedi intervju tjedna u kojem smo razgovarali s ravnateljem baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, Leonardom Jakovinom. Dobar dan, gospodine Jakovina. Danas ste na funkciji ravnatelja baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, no zagrebačka publika vas baš dovoljno i ne zna. Ste imali prilike samo dva puta nastupati na zagrebačkoj sceni, pa za početak bih vas pripitala da mi kažete nešto o svojim baletnim počecima, te zašto ste se 1997. godine odlučili nastaviti svoju karijeru vani. Dobar dan i vama, evo za početak i srdečan pozdrav vašim gledateljima. Da, istina, zagrebačka publika me imala samo priliku vidjeti u dva, recimo tri nastupa u Hrvatskoj. Gledajte kako je znači krenuo moj put. Ja sam završio bio osnovnu baletnu školu tada u Zagorskoj i prešao sam onda u školu za klasični balet na Edeskom trgu. Tamo sam diplomirao 1997. Ja nisam imao plan prvobitno naravno otići van i vani se školovati na akademiji. Međutim, stvorila se ta jedna prilika.
Ja sam bio mlad, imao sam 15 godina i gospodin Dinko Bogdanić je tada došao kao gost koreograf u Hrvatsko narodno kazalište i postavljao je Don Quixote predstavu u kojoj smo naravno mi iz škole, učenici također nastupali, nisam bio jedini, bile su još dvije djevojke kolegice sa mnom. I gospodin Bogdanić je uvidio tada naš talent i kvalitetu i odlučio nam je znači, uručiti poziv i uopće da li smo mi zainteresirani i člani na školovanje. Naravno, takvu odluku mi sa 15 godina, djevojke su bile starije, on su imali 18, nismo mogli sami donijeti, nego smo naravno morali otići se konsultirati sa svojim roditeljima, da li bi oni nas pustili. Ja znam da je to bio veliki problem tada, ipak sam, ja kažem, bio maloljetan, bio sam dijete. Na neki način i roditelji su striktno to odbili, pogotovo majka. Naravno, bila je u strahu i preplašena kako ću ja sam znači, u taj neki bijeli svijet otići. Imala je jednostavno tu neku averziju od toga i unutarnji neki nemir. Međutim, otac je bio taj koji je malo, ajmo reći, realnije razmišljao. I on je pustio da par dana prođe da ona na neki način se ohladi i njezine misli. I u tom nekom drugom njihovom razgovoru oni su meni prišli nakon toga i rekli u redu, ali bi htjeli sa gospodinom Bogdanićem tada uživo razgovarati i da malo čuju od njega kakav je način života, ipak je on dugo bio vani i općenito kakav je grad kao Minhen, gdje bi mi živjeli, da li bi bili u internatu, da li bi bili posebno, da li nas ima ko čuvat, paziti tako. I oni su se tada našli u kazalištu, imali su jedan divan razgovor i on im je osigurao da će naravno paziti na nas. On je bio tada pedagog na Minhenskoj akademiji za muziku i za ples. I tako su onda roditelji nakon tog razgovora odlučili meni pružiti priliku. Dvije godine ste na funkciji ravnatelja baleta Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Recite mi kako ste situaciju zatekli svojim dolaskom? Pa gledajte, kao što sam vam i spomenuo u prijašnjem pitanju, pošto sam gostovao ovdje, ja sam znao kakav ansambl i koje kvalitete ima. Međutim, prošlo je ipak dosta godina, više od 10 godina što sam izbivao i bio vani. Imao sam par mogućnosti kad sam dolazio posjetiti svoje obitelj i prijatelje u Zagrebu, pa sam došao na neke predstave u Hrvatsko narodno kazalište i vidio sam da se jednostavno ansambl profilira i da ima postojeću kvalitetu i da ima interesantne koreografe na repertuaru i neka nova lica u ansamblu. Znači, kvaliteta je uvijek bila postojana. U Zagrebačkom baletnom ansamblu uvijek je bila. Mislim, jedino su to sad neke linije i neke nijanse koje sam ja kad sam stupio na dužnost, ja sam to u 10 dana skenirao, postojeće stanje i vidio sam da temelji su tu, znači zaključak i činjenica je da kvaliteta postoji, ali da uvijek možemo svi bolje. I to sam odjeći na prvom sastanku i na drugom sastanku i rekao da vjerujem da možemo bolje, znači svi i od zadnjeg reda ansambla pa sve do prvaka, svako može još jedan korak prema naprijed napraviti. Znači, a da to može i publika odmah osjetiti, znači meni je bila jako, jako bitna kvaliteta njihove izvedbe, da se poboljša, znači to su neki detalji, sad govorim neka baletna metodologija i način, znači i pedagogije i način svojih koraka i kako ih osjećaju, kako osjećaju prostor, kako osjećaju scenu, kako osjećaju znači partnera i kad su i na solo varijacijama, to sve neki mali detalji. Da vas sad ne mučim, ali sam znao da svako to može poboljšati. I znači, moj smjer i vizija je bila nastaviti tim putem, taj briljant koji ima Zagrebački baletni ansambl, šlifat ga onako, ajmo reći, takvim riječima i imati, otvoriti mogućnost da rade znači, sa velikim koreografima koje sam i doveo do sada u ovih dvije godine. Kakva je trenutna situacija sa baletnom školom? To je teško pitanje koje ću ja vrlo rado i odgovoriti. Ja se nadam i stojim iza toga da će se ova situacija u kojoj se oni trenutno nalaze riješiti. Da će institucije koje to trebaju rješavati stati iza toga i napraviti jednu odluku i njih smjestiti u neku ustanovu, u neku zgradu koju oni zaslužuju u svojom povješću. Mi znamo da oni trenutno nemaju svoju vlastitu znači, bazu. Raštrkani su na sve strane po gradu. Znači od škole za klasični balet gdje mogu neki dio nastave, gdje se neki dio nastave odvija, neki dio se dalje odvija u školi u Gundulićevoj, gdje imaju znači prostor i sam ja njima također oslobodio u Hrvatskom narodnom kazalištu jutarnje termine, da mogu znači tri razreda
u jednoj sali jedan od 8 do 9.30, u drugoj sali od 8 do 10.45, znači da im pomognem, da imaju mogućnost i kod nas također, znači da su negdje ovdje u gradu. Ali gledajte, to je definitivno jedna stvar koja se mora riješiti u buduće, jer inače će sustav cijeli propast što se tiče baletne, klasične baletne naobrazbe. Jer ako oni to ne riješe u dogledno vrijeme, ja mislim da će se to također na neke od generacija ostaviti trag. Jer oni ako nemaju svoj neki mir, znači mir i neko planiranje, neku strategiju ispred sebe, da znaju da je to njihova zgrada, da je to njihova ustanova, ne izlazi vam na kraju ni kadar kako spada, razumijete? Mogu pedagozi raditi šta god žele i dati sve od sebe, ali ja ne vjerujem da će doći do pozitivnih pomaka. Nego bi ja volio da se to riješi, da su oni mirni, da tu nema nikakvog stresa, nekakve zavrzlame, da se mogu koncentrirati na svoj rad i na svoje školovanje, da bi na kraju najbolji od svih njih dobili mogućnost da budu, znači, zaposleni ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu, gdje im je mjesto. Možete nam otkriti detalje prve ovosezonske premijere baleta Tamni pejzaži Bolera? Evo tako je, znači ja sam za prvu premijeru ovosezonsku pripremio suvremeno moderni plesni izričaj. Biće to autorski projekt dviju naših hrvatskih koreografkinja koje su vrlo etablirane i poznate i na međunarodnoj sceni, koje su niz nagrade osvojile i nekako i karijera ih je i vukla kao i mene jedan niz godina također u inozemstvu. To su znači Marijana Krajić i Maša Kolar. Marijana Krajić će raditi autorski projekt Tamni pejzaži, posebno također, to će biti svjetska proizvoda, da napomenem publici, jer i jedna i druga rade koreografiju, i to sam tražio, izrečito od njih za zagrebački ansambl. Znači također da naša publika ima priliku vidjeti, da je prva koja ima priliku, znači, vidjeti neke njihove nove koreografije, njihove neke nove rukopise. Dok će Maša Kolar raditi Bolero, poznata muzika od Ravela u muzičkoj obradi Višeslava Labuša, to će biti drugi dio večeri. Znači to je jedna dvočinka, suvremeno moderna koreografija. I ja na taj način, isto se nadovezujem na pitanje od prije, to je neki moj smjer, znači da držim repertoar, da uvijek imam svake sezone jednu suvremenu modernu premijeru, da imam obavezno jednu klasičnu i onda da miješam između ili neoklasične ili neke koreodrame. To je neki moj cilj, neka moja vizija i mislim da je to urodilo plodom i da to ide jako dobro, jako kvalitetno. Ansambl je zadovoljan takvim načinom i to je meni vrlo važno. Osim navedenih naslova, tu će biti također i Petar Pan. Hoće li biti još nekih iznenađenja? Pa iznenađenje su, gospodo Glembajevi, na kraju sezone. To je treća premijera, nemojte zaboraviti. Znači, mi imamo tri premijere na godinu. Prva je, znači, suvremeno moderna, Tamni pejzaži Bolero. Druga je Labuđe jezero Vladimira Malokova. I treća su, gospodo Glembajevi, od Lea Mujića, znači koreografa Ane Karenjine. On će postaviti, to će biti prvo uprizorenje Glembajevih u plesnom smislu. Gospodine Jakovina, hvala puno na razgovor. Hvala i vama. U rubrici Kulturna praksa donosimo vam pregled kulturnih događanja u tjednu koji dolazi. Na početku emisije smo spomenuli da ćemo nekoga od vas nagraditi. Zbirka pjesama Ti mak i kopriva, koja je ovoga tjedna predstavljena javnosti, je prva ukoričena knjiga autorice Jelene Galijašević, a cjelovito je zamišljena i dosljedno provedena kao svojevrstan lirski dnevnik. Za ljubitelje poezije pripremili smo dvije zbirke pjesama. Nagradit ćemo najbrže gledatelje koji nam se jave na našu e-mail adresu tura.kulture@mreza.tv i pošalju nam sljedeće podatke. Ime i prezime, adrese i kontakt. Dobitnike ćemo povratno kontaktirati. Sretno! Sa podjelom nagrada došli smo do samoga kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. Do tada, srdečan pozdrav! Thank you.